I dok se mnoge njezine kolege žale na nedostatak gaža zbog recesije, Jelena Rozga radi punom parom. Popularna Splićanka odnedavno uživa u slobodi. A kako se nosi s tračevima, kakav bi trebao biti njezin novi muškarac i još štošta otkrila je našem Gordanu Vasilju, koji se s njom družio na njezinu splitskom koncertu. Jedan od najpoznatijih splitskih klubova bio je protekli petak pretjesan za sve obožavatelje Jelene Rozge, koja je trosatnim koncertom atmosferu dovela do usijanja. Ja sam zaista presretna. Ja sam jedva ušla večeras u Anilu. Ovako je. Presretna sam u svom gradu, ovoliko svita na jednom mjestu. Super. A koliko je popularna Splićanka omiljena među svojim mnogobrojnim fanovima, najbolje potvrđuje sljedeći, složit ćete se, nesvakidašnji primjer u Lijepoj našoj. Ima jedna cura u Istri koja ima Rozga mobil. Njezin punto je obljebljen mojim slikama. To je presmiješno. Ona je genijalna i ovim putem je pozdravljam jer ona zaista mene prati već nekih 14 godina. Ima majice, piše Rozga, Rebe Rozga. Pregenijalna je. Atraktivna Jelena će u novu 2010. uploviti pjevajući u Primoštenu, a uz brojne koncerte polagano priprema i svoj drugi samostalni album koji bi trebao izaći u svibnju. Prije nekoliko dana ova Dalmatinka od glave do pete snimila je duet sa splitskom Klapom Iskon. Ljubit ću te kako Bog zapovida. Moja mama imala tu želju, već je godina mi govori kad ćeš snimiti jednu klapsku pjesmu, jedan duet sa Klapom. Tonči i Vjekoslava su naravno napisali pjesmu. Pjesma je prekrasna. Lijepa pjevačica od početka karijere nerado priča o svom privatnom životu, pa su se mnogi iznenadili kada je ljetos javnosti obznanila prekid dugogodišnje ljubavne veze s dečkom kojeg je vješto skrivala od medija. Pritiskali su me sa svih strana i onda sam odlučila idem reći što je to i ona više niko nije zvao. Znači pročitalo se i priča je zaboravljena za 3 dana i super. No nedugo zatim mediji su je povezivali s 11 godina mlađim prijateljem Ivanom Huljićem, što ih je oboje, kaže, dobro nasmijalo. Jele trenutačno uživa u slobodi. Nedavno se, kaže, osamostalila uredivši svoj novi stan. A na pitanje kakav bi trebao biti njezin novi muškarac, odgovara. Mora me puno voliti. Mora me samo puno voliti, to je to. A nije toliko bitan izgled, mora me samo puno voliti i 100 puta dnevno mi reći da me voli. Dečki, dobro ste čuli.